Golemi porast zahtjeva za uvozom stranih radnika u Hrvatskoj, koja je samo prošle godine poslodavcima odobrila više od 170 tisuća radnih dozvola za one koji dolaze iz trećih zemalja. No nismo stali na tome. Procjene su da će i ove godine trebati izdati još dodatnih 200 tisuća novih radnih dozvola za strance, jer nema domaće radne snage. A sve zbog toga vlada je donijela znatno rigorozniju regulativu vezanu za uvoz stranih radnika preko agencija kojima se ne zna točan broj u Hrvatskoj i koje su registrirane za posredništvo u uvozu strane radne snage. U studiju na ovu temu pozdravljam goste, pozdravljam gospodina Nevena Vidakovića, ekonomskog i financijskog stručnjaka, dobrodošli, i gospodina Tadu Jurića, demografa. Gospodo, dobrodošli. Evo za vas odmah pitanje, gospodin Vidaković. Imamo u Hrvatskoj, kažu, negdje oko ovih 600 agencija za posredovanje. Je li ih baš toliko trebalo u nekoliko godina za uvoz radnika i postoji li zapravo rješenje ovog uvjetnog problema u kojem smo se našli? Vidimo, vlada sada je postrožila uvjete za izdavanje radnih dozvola. To koliko ima agencija vam je standardni ekonomski proces. Kad se nešto novo pojavi, nešto što je profitabilno, svi se krenu s tim baviti i onda najednom kada taj proces novca više nema, oni koji ostanu stvarno prežive. Mislim, imate istu stvar i u faktoringu prije par godina. Bilo je 60 poduzeća za faktoring prije Agrokora, sad ih je ostalo 3. Znači, to je nekakav usponi pad što se tiče samog broja. Što se tiče šta oni rade, to je sad pitanje da li imamo zakon i da li imamo strategiju šta bi oni trebali raditi za Republiku Hrvatsku. Dakle, još kratko za vas pitanje. Nevjerojatno je da nam je prošle godine trebalo više od 170 tisuća stranih radnika. Dakle, uslužnim djelatnostima, građevini, turizmu, ali ove godine nam sad treba još i više. Dakle, sad još 200 tisuća radnih dozvola. Moje pitanje je, je li itko od Hrvata u ovoj zemlji radi? Ne, tu brojku koju navodite, ona je matematički nemoguća. Znači, tu se radi o nečem što nije normalno. Gledajte, vi kad imate normalno razvijenu ekonomiju, ona može stvoriti novih radnih mjesta do 2, ekstremno 3% ukupne populacije. Mi imamo u Hrvatskoj 1.600.000 zaposlenih. Znači, mi ne možemo uvesti još 170 tisuća ljudi. To je jednostavno 10% ukupnog broja radnih mjesta. To ni jedna ekonomija ne može u godinu dana, osim ako recimo ne izlazi iz ekstremne krize kao što je bilo za vrijeme COVID-a. Ili ti ljudi odlaze u druge države. Znači, nešto se događa, nekakav proces koji je van kontrole. Ili su te prijave lažne, ili ti ljudi ne ostaju u državi, ili se prijave pa uopće ne dođu. Ali govoriti od 170 tisuća ljudi na 1.600.000 zaposlenih vam je ekonomski nemoguće. Gospodine Jurić, ovo čemu svjedočimo u Hrvatskoj, je li to već viđeno u ostalim zemljama Europske unije i konkretno Njemačku iz koje dolazite i koju pratite? Samo jedna rečenica, dakle, vezana uz ovu navodnu nužnost useljavanja strane radne snage. Dakle, narativ je nemamo izbora, ništa se ne može drugo poduzeti osim otvoriti se imigraciji. Mi imamo 48% neaktivnog stanovništva. Dakle, nije točno da nema tko raditi, nego je ovdje riječ o zapravo gušenju cijene rada, odnosno zamijeniti nezadovoljne zadovoljnima. Umjesto da motivirate hrvatskog radnika sa većom plaćom, boljim uvjetima rada, lakše vam je se otvoriti imigraciji. Znači, gušenje cijene rada je glavna funkcija migracija. To je Njemačka zapravo patentirala za vrijeme Konrada Adenauera 60. godina, i isto se zapravo danas preslikava u Hrvatskoj. Znači, kada su sindikati počeli tražiti više plaće, Njemačka je odgovorila 60. otvaranjem Turskoj, Jugoslaviji i drugim zemljama iz kojih su onda povlačili radnike. Otprilike to imamo i u Hrvatskoj danas. Za vas još jedno pitanje. Sada domaće tvrtke mogu uvoziti strane radnike ako imaju zaposlene za stalnoga, barem jednoga, dakle, građanina, hrvatskog državljanina. Ako tvrtka do sada nije dugovala porez državi, niti u jednom periodu, ako ima mjesečno 10 tisuća eura prometa, i mislim da se spominju i obaveze da ti ljudi koji dođu da moraju u nekom određenom vremenu naučiti i hrvatski jezik. Jesmo li zakasnili sa ovom strožom regulativom?
Naravno, znači 2020. kada je bio nacrt zakona, ukazivali smo što će se događati na osnovu iskustava drugih zemalja Evropske unije. Problem ovog zakona je što je ponovno propustio prvo prebaciti dio tereta integracije na poslodavce. Ali poslodavci se sada protive ovim novim mjerama. Gledajte, oni ostvaruju profit, a integraciju stranih radnika plaćamo mi. Dakle, mi smo u jednom apsurdu gdje smo zbog 200 do 300 eura koje nismo htjeli povisiti plaće svojim radnicima, ostali bez mladih Hrvata, otvorili se azijskom i afričkom tržištu radne snage i sad tih 300 eura koje nismo htjeli dati svojim radnicima dajemo, plaćamo za integraciju, za učenje jezika, normi ponašanja useljeničkih radnika. I druga stvar koju je zakon propustio je spriječiti getoizaciju. Getoizacija je glavni remetilački faktor integracije. Stavljanjem 70 radnika u isti prostor nastaju geta. To sprječava integraciju. Gospodin Vidaković, koliko uopće znamo što znači ovakav masovni uvoz stranih radnika uz ono što svi bez nekakvog objašnjenja prelaze? To su NKV radnici, dakle nekvalificirana radna snaga. Koliko oni mogu doprinijeti u stvaranju nove vrijednosti? Što je sa zapošljavanjima u strukovnim djelatnostima? A to nam nedostaje. Vrlo je važno da se nadovežem šta je ovdje rečeno. U normalnim ekonomijama, a mi smo načelno normalna ekonomija, otprilike 60% populacije treba biti na tržištu rada. To su zaposleni plus nezaposleni. To je u Hrvatskoj 2 miliona ljudi. Mi imamo 300 tisuća manje. Znači da u Hrvatskoj matematički, demografski, postoji taj bazen od 300 tisuća ljudi koje nije problem zakonski staviti, omogućiti zapošljavanje. To se ne radi. Drugo, vi ste sad, vaše pitanje, ja ću biti malo zločit, pa ste rekli, pitali ste me za te nisko kvalificirane radnike, šta to dogodi? Ja ću sad biti zločit, pa ću vam reći, pa to je ono što smo tražili. Znači, mi kreiramo strukturu ekonomije koja je pogodna za takve radnike. I onda takve radnike uvozimo. Znači, mi ne kreiramo strukturu ekonomije koja treba inženjere. Mi kreiramo strukturu ekonomije koja očajnički treba 20 do 30 tisuća dostavljača hrane. I onda takvu radnu snagu moramo i uvoziti. I onda se događa ovi svi procesi gdje mi na jednom imamo jedan ogroman paradoks koji je, ovo se isto treba nadovezati što je rečeno. Znači, koja je u stvari politika vlade? Politika vlade je da vodi političku politiku, ne ekonomsku politiku. Znači, ljudi koji su iselili su super iselili zato što su nezadovoljni državom i u stvari bi glasali protiv onih na vlasti. Istovremeno uvezemo nemogućih 170 tisuća ljudi koji će poboljšati jeftinoću radne snage i omogućiti stranim poduzećima, velikim poduzećima, ekstra profit. I sad imate problem, a to je da cijena rada, kako je rečeno, ostaje niska. A kako ćemo to riješiti? Opet političkim dekretom gdje jednostavno naredite da se zaposlenicima u državi i u državnim poduzećima dignu plaće i tu onda imate skriveni bonus. Jer kad ovo napravite, dignu vam se sve plaće u prosjeku, a mirovine se također povećavaju kako rastu plaće. I država je sebi sa politikom iseljavanja ljudi riješila, ne država, politika na vlasti se s politikom iseljavanja ljudi riješila ogromnu količinu političkih problema. Da. Vratit ćemo se vama, gospodine Vidaković. Gospodine Jurić, je li bilo slučajeva da agencije koje su vozile strane radnike za tvrtke iz Hrvatske, da su zapravo ti ljudi iznajmljivani kasnije za poslove u Austriji i Sloveniji? Svakako. Dakle, na tragu ovoga što gospodin Vidaković govori, mi smo radili određene studije sa Big Data koje prate zapravo digitalne tragove useljenika. Useljenici u Hrvatsku naprosto nestaju iz zemlje. Vjerojatno je riječ o tome da ih onda iznajmljuju drugim posrednicima u Austriju, Njemačku i sl. Naš sustav mirovinski pokazuje da je 90 tisuća prijavljeno. MUP u isto vrijeme pokazuje kvote da je 190 tisuća ušlo u zemlju. Znači, šest baza podataka, šest diskrepancija. Dakle, ono što se može reći da zapravo nitko ne zna koliko je stranih radnika u Hrvatskoj, koliko je uopće njih vidjelo Hrvatsku, oni vjerojatno uđu samo na način administrativan. Iako ih prijave, već sutra dan ih odvezu, znači
I da se razumijemo, trgovina radom je znači roba s kojom se najviše trguje nakon nafte. Ovo što se događa u Hrvatskoj je zaista jedan sada veliki biznis koji je nereguliran i uz to sve mi imamo najliberalniji zakon o useljavanju. Imamo najvišu stopu useljavanja u cijeloj Evropskoj uniji. I traženja azila. Ali oprostite, ovo nije samo ekonomsko pitanje. Ovdje se zaboravljaju sva ostala pitanja. Nacionalni identitet, čitav niz pitanja koji se ovdje guraju po strani. Postoji izreka iz gastarbajterske ere. Pozvali smo radnike, došli su ljudi. Znači, nitko se ne pita kako će se ti ljudi uključiti u društvo, ali kako će društvo reagirati na ovakve tektonske promjene. Gospodine Jurić, kakva su iskustva Njemačke koja je zadnjih godina širom otvorila vrata stranim radnicima? Kako je moguće da i njima opet nedostaje stotine tisuća radnika za specijalizirane poslove na tržištu? Dakle, opet nedostaje stručnjaka u građevini, recimo zaposlenika u zračnim lukama, o zdravstvu da ne govorimo. To vam pokazuje upravo dakle, činjenicu da se veliki broj imigranata s drugih kontinenata dolazi integrirati u socijalni sustav zemlje, a ne u tržište, na tržište rada. Dakle, motivirani su velikim davanjima i ljudskim pravima koji samo Evropska unija se poziva na takva načela i zapravo iskorištavaju tu priliku i zato uvijek nedostaje. Da se razumije, u Njemačka treba oko 400 tisuća radnika svake godine, ali vam je pitanje dobro s obzirom da je preko milijun svake godine azilanata znači u Evropskoj uniji. Kako je moguće da znači stalno nedostaje radne snage? I sad tu je još jedan problem. Njemačka je kazala primat ćemo samo 200 tisuća godišnje. Odnosno davati azile. Tako je, ali to znači da oni koji uđu u Hrvatsku ostaće u Hrvatskoj, a njih je 60 tisuća godišnje. Dakle, nema te više fluktuacije. Ako i Hrvatska ne bude htjela zadržati, morat će dati 20 tisuća eura po svakome koga ne želi zadržati. To je novi pakt o migracijama regulirao. Gospodine Daković, vratimo se na ovu kvalificiranu radnu snagu. Kratko, može li bilo koje društvo ili država funkcionirati bez ljudi sa srednjom stručnom spremom? Dakle, tu možemo sad navesti krovopokrivače, električare, vodoinstalatere, medicinske sestre, stolare, bravare i profesionalne dakle, vozače, kamiona, autobusa. I... Ne, znači, treba biti kristalno jasno šta se ovdje događa. Ovo sve ove migracije, nedavno što ste imali da seljaci pale gume u Briselu, svi ovi prosvjedi, to je sve jedna te ista stvar. To ništa nije uzrok, to je sve posljedica globalnog restrukturiranja ekonomije koje se događa zbog deglobalizacije. Ono što mi ne možemo izgleda shvatiti kao društvo, začudo, ovo sam ja naučio od svog oca koji je ovo naučio od akademkinje Baletić 70-ih na fakultetu u Zagrebu. Vi kad imate društvo, mi danas živimo u modernom razvijenom društvu. To moderno razvijeno društvo podrazumijeva stvari. Vi svi podrazumijevate da će voda teći slavine, da će u trgovini biti hrane. Da bi se to dogodilo, vama treba jedan ešelon visoko specijaliziranih ljudi, znači inženjera koji održavaju električnu mrežu. I jedan veliki dio niže obrazovanog kadra koji to sve omogućava. Znači, vi imate nekoliko specijalista kirurgije i imate dosta veliki broj medicinskih sestara i oni koji omogućavaju da bolnica funkcionira. E sad, šta se događa u emigraciji? Upravo vam ova dva sloja odu. Znači, nama su otišli svi radnici koji održavaju sustav, znači prave ceste i visoko specijalizirani ljudi kao liječnici. Ova sredina u stvari ni ne može otići, jer vama nastavnik hrvatskog ne može biti nastavnik hrvatskog u Litvi, ne zna jezik. Vama nekakav odvjetnik specijaliziran za brakorazvodne parnice ne može biti taj isti odvjetnik u Francuskoj osim ako ne zna francuski. Pustimo što je regulativa u EU ujednačena. I nama se zbog toga sada društvo počinje jednostavno razilaziti. Imate sve više i više stvari koje se primjećujete da jednostavno ne funkcionira. Na jednom se tramvaj svaki malo sudara u Zagrebu, na jednom dolazi do nekakvih puknuća cijevi, na jednom cijene manijakalno rastu zato što nema kamionđija da dostave hranu. I to je to dezintegriranje koje se onda i manifestira u strukturnoj inflaciji, da inflaciju jednostavno ne možete spustiti. Jedno zajedničko pitanje, evo može prvo gospodin Jurić pa vi, a mislim da je ono ilustrativno, ne mora biti
dakle, nekakav poučak, što se kaže. Kako objašnjavate ovu činjenicu? Ovdje jučer u studiju 4 član uprave Nexe grupe, odnosno prije dva dana, jedne domaće tvrtke koja posluje u Slavoniji. Ona, pazite, 80% je orijentirana na izvoz. Imaju 300-tinjak zaposlenih. Nemaju niti jednog stranog radnika. U toj istoj Slavoniji koji nedostaje, dakle koji su mladi između ostalog najviše odlazili. Ali pazite, ista situacija sa zagrebačkim Dokingom. Izvozna vodeća tvrtka ovdje u Zagrebu, blizu između 300 i 400 zaposlenih, niti jedan stranac. Nemaju niti jednog stranog radnika. Tvrde da mogu i trebaju zadržati isključivo domaće radnike, jer stranci nisu kompatibilni za zahtjevne, moderne tehnološke procese. Upravo, znači ova tema je vezana uz modernizaciju. Dakle, tvrtke koje mogu osigurati i žele izdvojiti sredstva za modernizaciju, ne primaju strane radnike. Svrha zapravo stranih radnika... Ne zato što ih ne žele, jer oni nisu njima kompatibilni sa tim poslovima. Ja ovdje... Pazite, 80% se izvozi. Naravno, govorim ovdje o modernizaciji koja se guši isto uvozom strane radne snage. Jer poslodavac umjesto da uloži u poslovanje, on zapravo izbjegava te troškove uvozom strane radne snage. I to se sve preslikava, kao što je gospodin Vidaković govorio, na cjelokupnu sliku društva i ekonomsku sliku. A šta će vam radnik na 6 mjeseci ili godinu dana? Znači, ako radnik dolazi, mora raditi na nekom sofisticiranom stroju. Proces njegovog učenja da bi mogao raditi može trajati mjesec ili dva i nakon toga opet ode i vi morate ponovo nekog trenirati za taj rad. Znači, njemu radna snaga kad ih uveze je možda titularno jeftinija. Ali kad se uzmu ukupni troškovi slamanja poslovnog procesa, to jednostavno ne može funkcionirati. I zato oni koji imaju koji imaju fokusirane radnike, žele ih zadržati. I zato imate ova priča koja se uvijek potiče rad protiv kapitala. Ne, ne postoji sukob rada i kapitala. On nikad nije postao, on je izmišljen. Jedino što postoji su dobri poslodavci i dobri radnici nasuprot loših poslodavaca i loših radnika. Dobri radnici sa dobrim poslodavcima uživajući na posao. I to je jednostavno tako. Što nam slijedi ako nastavimo ovim trendom i putem ovakvog načina uvoza radne snage? Znači, ja u demografiju naravno neću ulaziti. Što se tiče ekonomije, to je, ja već 2 godine pričam da smo mi u strukturnoj inflaciji. Sve što vam se događa, počeši od ove političke nestabilnosti što smo prošli puta pričali do ovoga, je posljedica restrukturiranja ekonomije kojima ne mi samo u Hrvatskoj, to je već tradicionalno, ali i Evropska unija ne zna upravljati. Nije identificirala da je Kina na drugoj strani. Kineze kontinuirano podcjenjuju, omalovažavaju i vrijeđaju i jednostavno sad kasnimo za tehnološkim napretkom. Kako kasnimo za tehnološkim napretkom, nema stope rasta, nema rasta standarda i nalazimo se u stanju... Ali ima rasta BDP-a. U Hrvatskoj, zbog jednostavno uvoza EU novca kojim se obnavlja škole, neko im se kreira otpornost ekonomije. Jer da kreirate otpornost ekonomije, imali biste rast poljoprivrede i rast proizvodnje. Kratko, gospodine Juriću, navodno manje općine i sredine u Njemačkoj imaju problem gdje smjestiti tražitelje azila. Dakle, to je bilo za Njemačku gotovo nemoguće uopće pomisliti. Zato se hitno aktiviraju alati deportacije. Je li to točno? Dakle, sad tu bih se osvrnuo na ove efekte koje ste pitali. Znači, što su efekti imigracije? Efekti su porast, prvo, cijene nekretnina za 1%. Godišnje. Pad cijene rada za 1% godišnje. Zatim, raste nepovjerenje u društvu unutar zajednice, znači i prema useljenicima i između njih samih. To su sve znači, činjenice koje znanost pokazuje, a ne uzimaju se u obzir u kreiranju politika. Dalje je slabi nacionalna država. Mijenja se struktura, omjer muških i ženskih u populaciji. Mi sad imamo muškaraca, znači, jer 80% useljenika su zapravo muškarci. Dakle, to su sve parametri koje treba uzeti u obzir. Tako je. A što se tiče Njemačke, dakle, Njemačka je kad se otvorila imigraciji, imala je brojne probleme od zloupotrebe socijalnih znači, davanja, ali onda su im porasle cijene nekretnina, jer naprosto nemaju gdje zbrinuti toliki broj ljudi i Nijemci se tome naravno isto protive.
Kratko rečenica dvije, gospodine Vidaković, koliko nam ova stroža regulativa koja je ponudila vlada može uvesti reda na tržištu rada ili smanjiti ovakvu ekspanziju uvoza radne snage? Ja sam juče napravio rijetku stvar koju radim. Gledao sam dnevnik, gledao sam ministra Božinovića koji je taksativno pobrojio sve što zakon radi i pritom je otkrio da nema uopće razumijevanja šta se događa u svijetu oko nas. Znači, mi rješavamo neka problem uvoza radne snage, to je posljedica nečeg drugog. Nismo prepoznali strukturnu inflaciju, nismo prepoznali deglobalizaciju, ne donosimo nikakve mjere. Znači, nastavljamo upravo onako kako smo uvijek radili. Ne znamo šta radimo, a kad ne znaš gdje ideš, bilo koji put ćete negdje odvesti. Gospodo, hvala na gostovanju. Mislim da ste dosta toga rekli, otvorili i neka pitanja o kojima bi i u buduće trebali razgovarati. Ali ovaj uvoz radne snage je jedan od, bojim se, ključnih tema u Hrvatskoj danas, ali i sutra. Hvala lijepo. Hvala.